Dvojica muškaraca pucala su iz automobila na mjesto održavanja natjecanja u crtanju karikatura poslanika Muhameda u Teksasu, teško ranivši jednoga muškarca. Policija je ubila obojicu napadača. Natjecanje je organizirala udruga Američka inicijativa za obranu slobode, poznata po svojim protuislamskim stajalištima, a na njemu je bio i Gert Wilders, radikalni desni nizozemski političar. U udruzi kažu da je smisao događaja bio promicanje slobode govora. Organizatori su ponudili nagradu od 10.000 dolara za najbolju karikaturu i 2.500 dolara za nagradu publike.